Ja bih prije svega rekao da su najbitniji danas antifašisti, posebice antifašistički borci i borkinje, kao i oni koji se danas bore protiv suvremenih oblika fašizma, a tek onda političari. Pozdrav svima, dragi Zagrepčani i Zagrepčanke. Kao gradska vlast prije 4 godine smo odlučili vratiti obilježavanje, službeno obilježavanje dana antifašističke borbe u gradu Zagrebu, jer iz znanih razloga je antifašistička borba bila stavljena pod nešto što se stavlja pod tepih, nešto čega se neki političari srame i htjeli smo na neki način vratiti dignitet ovome, pa na neki način sada i državnom prazniku. Ove godine smo na Europskom trgu, a ne na trgu žrtava fašizma zbog radova koji se tamo odvijaju, međutim, to je isto tako dobra simbolika, jer prije 80 godina, 9. svibnja, kao što znate, se obilježava Dan Europe. Ali isto tako nije slučajno da se Dan Europe obilježava na isti dan kad se obilježava i Dan pobjede. Dan pobjede nad čim? Dan pobjede nad fašizmom. Znači da je u temelje Europske unije, u temelje Ujedinjene Europe je utkana antifašistička borba. I tko god to ne razumije, nema mu pomoći. S druge strane, Dan antifašističke borbe je jedan od 4 državna praznika. Zašto? Zato što je antifašistička borba utkana u ustavne temelje Republike Hrvatske. Kome to nije jasno, isto mu nema pomoći. Ono što nama treba biti jasno i svim Zagrepčanima i Zagrepčankama jest da su prije 84 godine je osnovan prvi partizanski odred u šumi Brezovici pored Siska 22. lipnja i to je bila prva antifašistička postrojba ne samo u Hrvatskoj, nego u ovom dijelu Europe. I na to trebamo biti ponosni, jer su ti ljudi započeli jedan od najorganiziranijih otpora fašizmu u Europi i stavili Zagreb i Hrvatsku na pravu stranu povijesti. A isto tako znamo da je 8. svibnja 1945. Zagreb oslobođen, iako neki tvrde da je okupiran. U tom smislu, evo, drago mi je da smo 80. obljetnicu oslobođenja Zagreba obilježili u punoj dvorani, koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, sa mnogim antifašistkinjama, antifašistima, isto tako i borcima i borkinjama. I jako je bitno da se stalno na neki način borimo protiv povijesnog revizionizma i da se sjetimo da je pod vodstvom maršala Tita su antifašistkinje i antifašisti, partizani i partizanke oslobodili Zagreb. U tom smislu Zagreb će i dalje obilježavati Dan oslobođenja Zagreba, Zagrepčani i Zagrepčanke će obilježavati Dan antifašističke borbe i trebamo se i dalje boriti, kao što sam rekao, protiv suvremenih oblika fašizma, protiv kojih se bore i Antifašistička liga Hrvatske i mreža antifašistkinja Zagreba. I tu je borba koja nema kraja, to je borba koja je kontinuirana, jer svaka sloboda nikom nije dana, nego je izborena. Još jednom sretan vam Dan antifašističke borbe.